U ovom tutorialu ću pokazati na par jednostavnijih primjera kako se brzo i jednostavno mogu konstruisati MTN dijagram. Pa posmatramo sa prostu gredu koja je opterećena kosom koncentrisanom silom. Prvo što radim, razlažem ovu silu na horizontalnu i vertikalnu komponentu, pa je njena vertikalna komponenta 10 puta sinus 30, sinus 30 je 1 polovina, pa je to 5, a horizontalna komponenta će biti 10 puta kosinus 30 i to će biti korijen iz 3 kroz 2, pa je to u stvari 5 korijena iz 3. I sada, iz uslova, znači moramo znači prvo oslonce A i B, pretpostavit ću ovako da djeluju reakcije oslonaca, znači u osloncu A imam horizontalnu i vertikalnu komponentu VA i HA, to jest HA i VA, i ovdje imam samo vertikalnu reakciju oslonca VB jer je to horizontalno pomjerljiv oslonac, znači on nema horizontalnu reakciju. Sad iz uslova da je suma momenata oko tačke A jednaka nuli, dobijam da je VB puta 10 minus od spoljašnjih sila, sad ne posmatram ovu kosu silu, nego jednostavno posmatram njenu horizontalnu i vertikalnu komponentu. Znači od spoljašnjih sila sam će mi ova vertikalna komponenta od 5 kN praviti moment sile u tački A i to vrijednosti 5 puta krak sile 4, dok ostale sile, spoljašnje sile i reakcija oslonaca neće praviti moment sile u ovoj ovdje tački. I ovo znači sve mora biti jednako nuli, pa je VB jednako 20 kroz 10 jednako 2 kN. Onda iz uslova da je suma vertikalnih sila jednaka nuli, dobijam da je VA plus VB je 2 i minus 5, to sve mora biti jednako nuli, pa je VA jednako 3 kN. I na kraju sume horizontal, iz uslova da je suma horizontalne sile jednaka nuli, dobijam da je HA jednako 5 korijena iz 3 kN. Sada mogu pristupiti konstrukciji MTN dijagrama, pa ću prvo konstruisati dijagram momenata savijanja. Sam da uzem neku drugu boju. Dakle, kada konstruišem dijagram momenata savijanja, onda je bitno u suštini da posmatram samo ključne presjeke na ovom nosaču. Ključni presjek u ovom ovdje slučaju jeste mjesto gdje djeluje ova koncentrisana sila. Znači ovaj ovdje presjek, ako ga označim sa K. Znači kada odredim moment savijanja u tom presjeku, odmah znam da su mi u preostalo, znači u osloncima mi je moment savijanja nula. I znam iz iskustva da je dijagram momenata u ovom slučaju linearna funkcija. Znači kada odredim moment savijanja u ovom ovdje presjeku, jednostavno ga spojim ravnim linijama sa ovim krajnjim tačkama i to je taj moment savijanja. Znači, moment u presjeku K će biti jednak, znači mogu dobiti da li posmatrano s desne ili sa lijeve strane. Ako posmatram s lijeve strane, to je onda jednako VA puta 4 metra, dok ova horizontalna komponenta reakcije oslonaca A ne pravi moment sile u ovom ovdje presjeku. Dakle, dobijam da je to jednako, VA sam dobio da je 3 kN puta 4 metra jednako 12 kN. Istu vrijednost bih dobio i da sam računao sa desne strane, znači dobio VB da je 2 puta 6, znači MK je 12. Crtam sa zategnute strane, znači kada posmatram ovaj presjek K, vidim da sila VA vrši savijanje nosača tako da izaziva zatezanje donje strane, jer teži da ga ovako deformiše nadalje. Ako ustabilim ovaj ovdje presjek K, ne dam mu da se mrda, onda vidim da ova sila VA savija nosač tako da izaziva zatezanje u donjoj strani.
Znači, u presjeku K je zategnuta donja strana i dijagram momenata savijanja crtam sa donje strane. I onda ga jednostavno spojim ovako ravnim linijama sa krajnjim tačkama, znači tu vrijednost K. I ovo još iskotiram da je 12 kN. I onda još samo i šrafiram. Znači, kod dijagrama momenata savijanja ne označavam, jest da je po konvenciji obično se usvaja da je moment savijanja pozitivan ako je zategnuta donja strana, ali ta konvencija nije uvijek jednoznačna, jer ako ovaj nosač okrenem naopačke, onda mi donja strana postaje gornja, a gornja donja, tako da nema mnogo smisla govoriti o znaku momenta savijanja. Ali je vrlo bitno, ono što je najbitnije jeste da taj dijagram crtamo sa zategnute strane nosača. I onda nema potrebe da ga označavamo sa plusem ili minusom. Dobro, sad vrlo jednostavno iz dijagrama momenta savijanja mogu dobiti dijagram transverzalnih sila. Nastaću ga nekom drugom bojom. Znači, znamo da je dijagram transverzalne sila predstavlja prvi izvod funkcije momenata savijanja. Znači, pošto ovdje funkcija, znači M dijagram je linearna funkcija, recimo na ovom ovdje potez nosača, prvi izvod te funkcije će u stvari biti tangens ovog ovdje ugla. A tangens tog ugla je ništa drugo nego odnos naspramne i nalegle katete. Znači, ova ovdje vrijednost podijeljena sa ovom ovdje dužinom i dobijam transverzalnu silu na ovom ovdje potez nosača. I ona je konstantna čitavom tom dužinom, jer vidim da je ovdje konstantan prvi izvod, jer je u pitanju prva linearna funkcija, a prvi izvod od linearne funkcije je konstanta. Dakle, i taj prvi izvod iznosi 12 podijeljeno sa 4, to je 3 kN. I imat će pozitivan znak, znači transverzalna sila na ovom potezu je pozitivna, jer se po konvenciji usvaja da transverzalna sila će biti pozitivna ako osu nosača moramo zarotirati u smjeru kazaljke na satu da bi se poklopila sa dijagramom momenata. Znači, na ovom ovdje dijelu će transverzalna sila biti pozitivna. Iznositi, znači pišem plus, ovdje sad ima smisla da označavam znakom da li je transverzalna sila pozitivna ili negativna, jer je njen znak jednoznačno određen. Znači, nebitno kako sad ovaj nosač obrnem, dok god su ista opterećenja na njega, i transverzalna sila na ovom potezu će biti pozitivna. U ovom ovdje, na ovom potezu štapova, tj. Nosača, će transverzalna sila biti negativna, jer vidim sa slike da moram zarotirati os nosača u smjeru suprotno od kazaljke sat da bi se poklopila sa funkcijom momenta. I tu je prvi izvod 12 podijeljeno sa 6, to je 2 kN. Znači, pošto sam već označio da je taj dijagram negativan, onda ne moram pisati minus ispred dvojke, ali možete i staviti minus, nije na odmet. I to je dijagram transverzalne sila. I ostalo je još da konstruišem dijagram momenata. Ne momenata, nego normalne sila. Njega ću konstruisati, ajde, dobro, mogu ovdje ugurati. Pošto već prelazim na, ulazim u drugi primjer, ali dobro, evo, ovdje ću ga ugurati. Znači, dijagram normalne sile u ovom slučaju je skroz jednostavan. Jednostavno počnemo posmatrati nosač, analiziramo nosač s lijeve ili sa desne strane, pa ga analiziram s desne strane. U ovom ovdje presjeku, beskonačno blizu oslonca B, nemam nikakvu horizontalnu komponentu, nema horizontalne reakcije oslonca, nema nikakve spoljašnje sile koja djeluje u horizontalnom pravcu da bi izazvala normalnu silu u nosaču. Znači, na ovom potezu sve do ovog ovdje presjeka K nemam nikakve normalne sile. Znači, pa mogu ovako prekrižiti taj dio nosača, jer je tu vrijednost normalne sile 0. Dalje, u presjeku K, kada ga posmatram s desne strane, u presjeku K djeluje ova horizontalna komponenta ove koncentrisane sile, i to tako da pritišće, znači kad posmatram sa desne strane, ova sila pritišće taj presjek i u njemu izaziva silu pritiska, a po konvenciji je normalna sila negativna ako pritišće. Znači, ako je sila pritiska, onda je negativna.
i takva je skroz do kraja nosača, do kraja A, gdje se onda poništava s ovom horizontalnom reakcijom i ide, znači tu mi je kraj dijagrama. Znači te dve sile se onda poništavaju, ali dobro, znači u ovom ovdje presku vrijednost normalne sile je upravo 5 korijena iz 3 i ima negativnu vrijednost. Pa mogu napisati ovako, minus 5 korijena iz 3. I ovo je dijagram normalne sile. Sad prelazim brzo na drugi primjer. Ovo će biti malo interesantnije jer ovdje imamo jednu koncentrisanu silu i jedan koncentrisan moment savijanja. Pa opet, ako označim oslonce sa A i B, ovdje ću imati vertikalnu komponentu sile, vertikalnu reakciju oslonca B, VB. Ovdje imam VA i HA. Pa odmah iz uslova da je suma horizontalnih sila jednaka nuli, dobijam da je HA jednako nula. Onda opet analogno kao i u prethodnom primjeru, iz uslova da je suma momenata recimo oko oslonca A jednaka nuli, dobijam da VB puta 10, znači VB teži da obrne ovaj nosač u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, pa ako sam taj smjer usvojio kao pozitivan, onda će mi ovaj koncentrisan moment biti negativan, jer on obrće nosač, znači on djeluje u smjeru kazaljke na satu. Pa pišem minus 10. I ova ovdje koncentrisana sila od 10 kN također pravi negativan moment sile u tački A, a pošto sam usvojio kao pozitivan smjer momenta sile od VB, pa također piše minus 10 puta krak sile je 3. To sve mora biti jednako nuli. Dakle, dobijam da je VB jednako, znači ovo je 10 i 30, 40 podijeljeno sa 10 jednako 4 kN. Smjer sam dobro pretpostavio, pošto sam dobio pozitivan rezultat. Znači, ovdje je 4 kN. I VA onda mogu dobiti iz uslova da je suma vertikalnih sila jednaka nuli. VA mora biti jednako, znači imamo ovdje vertikalnu silu od 10 kN nadole, vertikalnu reakciju VB nagore od 4 kN, znači 10 minus 4 mora biti još 6 kN vertikalna reakcija od VA, koja djeluje također nagore, pa je zato ovdje pozitivan znak. I sad opet mogu konstruisati dijagram momenata. Dakle, dobijam opet ovdje posmatram ključne presjeke. Ključni presjeci su gdje djeluje ovaj koncentrisan moment i koncentrisana sila, pa ću ih označiti sa K i P recimo. Sad, hoću da izračunam moment u tim ključnim presjecima. U presjeku P mi je najlakše da izračunam taj moment sa desne strane, ali morat ću ga izračunati sa lijeve strane, pošto u njemu baš djeluje koncentrisan moment savijanja, tako da nije jednak moment savijanja desno od presjeka P i lijevo od presjeka P. Ali dobro, sad ćemo to vidjeti. Znači, desno, MP desno, će biti jednako, jednostavno, ova 4 kN od vertikalne reakcije VB puta krak sile od 4, znači 4 puta 4 jednako 16 kN i zategnuta je donja strana, pa na dijagramu ucrtavam tu vrijednost sa donje strane. I ovdje mi je znači 16, a presjek K, u presjeku K, da, dok s lijeve strane, onda imam, znači kad posmatram sad presjek beskonačno blizu presjeku P, ali sa lijeve strane tog presjeka, onda moram uzeti u obzir i ovaj ovdje koncentrisani moment. Znači, sa lijeve strane presjeka P, MP lijevo, će biti jednako 4 puta 4, znači zateže donju stranu i onda ovaj ovdje presjek zateže gornju stranu pa ga oduzimam, to jest obrće u suprotnom smjeru od smjera kako obrće ova ovdje sila. Dakle, minus 10, pa će to biti jednako 6 kN. Znači, ostajem i dalje na donjoj strani, samo će ta vrijednost biti manja. Znači, imam skok
na dijagram momenta. I ovdje će biti 6 kN. Sad ovo ovdje odmah mogu spojiti ravnom linijom sa krajnjom tačkom, jer znam da je tu moment 0. Sad mi je još interesuje da izračunam moment u presjeku k, mk će biti jednako. To mi je sad najlakše uraditi posmatrajući presjek k sa lijeve strane, to je onda jednako va puta 3 metra, va smo dobili da je 6 kN puta 3 jednako 18 kN i to zategnuta je donja strana, pa to crtam onda ovako. Sad ovdje ovo isto mogu spojiti ravnom linijom i ovo ovdje isto spajam ravnom linijom. Sad, ovo sad što se ne vidi baš najbolje na skici, to je taj, dakle, dijagram momenata. Ova ovdje linija bi morala biti, da se sad precizno konstruisa, ove dvije linije bi morale biti paralelne, jer nemam, na ovom poteznom saču nemam promjene transverzalne sile. Znači imao sam skok na dijagram momenata izazvan koncentrisanim momentom, ali nisam imao nikakve promjene transverzalne sile, a kao što znamo, transverzalna sila je jednaka prvom izvodu. Pa znači, a prvi izvod je jednak ako je nagib te funkcije jednak. Znači, ova dva nagiba moraju biti jednaka. Znači, ove dve linije moraju biti paralelne. I ovdje sam rekao da je vrijednost 18. Sad, dijagram transverzalnih sila mogu dobiti vrlo jednostavno, kao i u prethodnom primjeru. Znači, ovdje posmatram tangensovog ovdje ugla, to je 18 podijeljeno sa 3, to je 6 i bit će pozitivna vrijednost transverzalne sile. Na ovom ovdje dijelu tangens, znači sad posmatram ugao, uvijek ugao koji dijagram zaklapa sa horizontalom. Ovdje je tangens tog ugla jednak, znači 18 minus 6 pa podijeljeno sa 3. 18 minus 6 je 12 i podijeljeno sa 3, znači posmatram jednostavno ovaj ovdje trougao, da ne bude zabune. Znači, ova ovdje dužina je 18 minus 6, to je 12, a ova ovdje dužina je 3, 12 podijeljeno sa 3 je 4 i to je negativna vrijednost. Jer moram zarotirati osu nosača u smjeru suprotnom od kazaljke na sat da bi se poklopila sa dijagramom momenata. I ovdje je znači, koliko ono rekoh, znači 18 minus 6 je 12, podijeljeno sa 3 je 4. Minus 4 kN. I ovdje isto toliko kao što rekao, znači ovdje je nagib jednak, ne mijenja se. I ovdje isto 4. I to je dijagram transverzalnih sila. Znači ove sad naredne primjere ću onda u novom tutorialu, pošto je ovo već potrajalo 18 minuta, pa da ne rastežem dalje, da ne biste izgubili pažnju. Znači, nastavak je u narednom tutorialu.